u ime Hrvatske gospodarske komore i ovdje prisutnih privrednika iz Republike Hrvatske želimo zahvaliti Gospodarskoj zbornici Slovenije na organizaciji ovog susreta. Smatramo da je to izuzetno korisno i zapravo bilateralni razgovori vjerujemo da će dovesti i do konkretnih poslovnih rezultata. Hrvatska od 1. srpnja postala punopravnom članicom Europske unije. Za regiju će to donijeti znatne promjene, osobito u pogledu trgovine u režimu sa državama CEFTA. Međutim, iskustvo pokazuje da i nakon ulaska Republike Slovenije u Europsku uniju suradnja sa regijom nije prestala. Mi ćemo se truditi slijediti ta iskustva. Nama su tržišta država CEFTA izuzetno bitna, s time da u ovom trenutku smatramo da će suradnja sa Slovenijom biti ipak intenzivnija jer smo dio zajedničkog unutarnjeg tržišta. Evo, mi se preporučujemo za suradnju u svojim trgovačkim društvima, ćemo savjetovati da sklapaju poslovna partnerstva i podržavat ćemo kontakte.